dolazak gospodina Bačića u Sisak iskoristili smo za obilazak zgrade Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Sisku. Trenutno su u tijeku završni obrtnički radovi na zadnje 2 etaže. U potpunosti je spreman i podrum i prizemlje i prvi kat, unosi se namještaj i očekujemo povratak koordinacija u ožujku i početak rada Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u ožujku. Sa zgradom Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u centru Siska, Sisačko-moslavačka županija je obnovila, odnosno obnovit ćemo 6 zgrada u sustavu primarne zdravstvene zaštite. U tijeku su radovi na još 5 zgrada, očekujemo završetak tih radova do kraja ove godine. Dakle, do sada smo obnovili i zgradu Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Žažini, isto tako smo obnovili i uredili zgradu u Kratečkom, u Galdovu, zgradu u Jabukovcu, zgradu u Glini i ova zgrada će biti gotova kroz koji tjedan. U tijeku su radovi na zgradi Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Sunji, u Dvoru, u Capragu i gradimo novu zgradu u Petrinji. Zgrada nove interne je također u samoj završnoj fazi i očekujemo da će zgrada nove interne biti useljena do 1. travnja. Evo, sad smo upravo obišli zgradu Doma zdravlja i opet ću čestitati županu na svim aktivnostima na obnovi. Doista se županija iznimno iskazala ažurna i kvalitetna u obnovi njezinih objekata koje su u pravilu financirani iz Fonda solidarnosti, a nastavak te obnove konstrukcijske koja je financirana iz Fonda solidarnosti financiramo s Nacionalnim planom oporavka i otpornosti. Zašto? Znate da je Republika Hrvatska u tom instrumentu financijske pomoći dobila 10,5 milijardi eura. Veliki dio tih sredstava, preko 1,5 milijardi eura, ići će u obnovu, cjelovitu obnovu zgrada oštećenih u potresu. Tako da ćemo taj intenzitet obnove koja je započela s konstrukcijskom obnovom nastaviti sa cjelovitom obnovom financiranom iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Za naš zdravstveni sustav smo nabavili prošle godine opremu u vrijednosti od 7,8 milijuna eura. I kada govorimo o obnovi, kada govorimo o liječnicima, zadovoljstvo nam je da smo uspjeli vratiti jednu liječnicu iz privatne poliklinike iz Zagreba ovdje u Sisak. Radi se o pedijatrici koja je ujedno i alergologica i čekamo izmjenu mreže zdravstvene zaštite koja će biti u prvom kvartalu ove godine, što znači da ćemo u okviru Doma zdravlja dobiti i pedijatricu i alergologicu. Isto tako bih posebno istaknuo dobru politiku povratka liječnika na području grada Popovače, jer u našoj neuropsihijatrijskoj bolnici dr. Ivan Barbot Popovača u posljednje 2 godine doveli smo 15 novih liječnika, što je zaista rijetkost u Hrvatskoj. Preduvjet tome je bila i obnova 6 zgrada u sustavu neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot Popovača.